Vidim da među vama vlada razumijevanje, da niste na nož, to je jako važno u malim sredinama. Vidim isto tako da je u ovom dijelu Dalmacije, kada je u pitanju distribucija lokalne vlasti, sve otišlo na nekoliko strana. I neovisni, i HDZ, i SDP, svega tu ima u Splitu, Trogiru, Makarskoj, Omišu, Solinu, sve zajedno. Borite se za europske fondove, ne zato što to dobro zvuči, nego zato što je to za mene jedina mjera stvarnog uspjeha i jedini kriterij vrednovanja našeg rada, života i djelovanja u EU. Samo onaj zanos, ideje, idealizam, možda katkad i zablude koje su nas nosile i koje traju već više od 20 godina, neke su se dokazale, neke smo nadmašili, nadživjeli, sve to skupa je iza nas. Ispred nas je novo financijsko razdoblje u koje moramo svi zajedno, a to kreće od vas, uz pomoć države, ali od vas, i iz Solina, i iz Kaštela, i Splita, izvući svaki euro, novca koji je i naš, koji je prije svega naš. Ne smije se dogoditi da budemo o nekakvom hardware, nominalnom plusu od svega nekoliko milijardi kuna, treba uzimati više. To je u Europi danas, 20 godina nakon početka ovog stoljeća, kada su očekivanja i perspektive bile drugčije, a onda se dogodio 11.9. kojem je sad 20. godišnjica i svijet je otklizao u nekom drugom pravcu. Ja ga 2000. nisam vidio i nisam slutio da će se ovako razvijati. Ostajemo mi tu gdje jesmo uvijek, hrvatski narod u svojoj maloj, posebnoj državi. Kad kažem posebnoj, ona je nastajala kao i svaka nacija, u mukama, u nedoumicama, u dilemama koje su nas morile i u zanusu koje nas je nosio, naše pretke, u gluhim razdobljima kad nismo ni znali tko smo i što smo, kada su moji i vaši preci iz ovog kraja još prije 200 godina svoj jezik nazivali našim jezikom, a hrvatski se govorilo na sjevernom Jadranu i u sjevernoj Hrvatskoj. Sve to skupa je trebalo nekim čudom objediniti, skupiti i gurnuti naprijed. Blagdanom slavimo rođenje blažene djevice Marije, stoga nije slučajno što smo upravo danas ovdje na gradini. Upravo ovdje i na širem prostoru našeg Solina rađala se naša država u prošlosti. Na ovom mjestu je stvorena naša državnost. Na simbolički način smo uspjeli povezati ta dva bitna segmenta našega kolektivnog identiteta. Osjećaj pripadnosti jednom prostoru, jednoj kulturi, jednom jeziku slavljene blažene djevice Marije je nešto što povezuje sve nas u državi, ali naš narod van domovine. Globalnom pandemijom koja se dijelom reflektirala i na ostvarenje proračunskih prihoda, zadovoljstvo mi je istaknuti kako je grad 2020. godinu zaključio sa 10,5 milijuna kuna u plusu, što ukazuje na pravilno i odgovorno upravljanje financijama. Period od godine dana koji je za nas, osim redovnih poslova u radu gradske uprave, obilježio je nekoliko važnih događaja. Jedan od njih je svakako usvajanje proračuna za 2021. godinu kojim su stvorene pretpostavke za realizaciju brojnih projekata i programa. U promatranom razdoblju proveli smo do kraja i zakonsku proceduru izmjena i dopuna prostornog plana kojim se osiguravaju preduvjeti za daljnji razvoj našeg grada, te se nadam da će konačni prijedlog uskoro biti i usvojen.